Rusija ima još mnogo da uradi da bi pobjedila u specijalnoj vojnoj operaciji u Ukrajini, rekao je portparol parol Kremlja Dmitri Peskov. Ima još mnogo toga da se uradi, rekao je Peskov za sputnik, odgovarajući na pitanje da li se slaže sa komandantom specijalnih snaga Ahmad, general majorom Aptijem Alaudinovom, koji je ranije izjavio da je Rusija već pobjedila u specijalnoj vojnoj operaciji. Rusija je pokrenula specijalnu vojnu operaciju u Ukrajini 24. februara tisuće 22. godine. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je ranije da je cilj operacije zaštita ljudi koji su već osam godina izloženi zlostavljanju i genocidu kijevskog režima. On je napomenuo da je specijalna operacija bila iznuđena mjera te da Rusija nije imala šansu da postupi drugačije. Bezbjednostni rizici su bili takvi da je bilo nemoguće odgovoriti drugim sredstvima, rekao je Putin.